1914. Jedna pjesma iz 1914. godine je ratna. Pjesmaricu Prvi svjetski rat u hrvatskim tradicijskim pjesmama priredile smo kolegica Irena Miholić, etnomuzikologinja iz Instituta za etnologiju i folkloristiku, i ja, Renata Jambrišić-Kirin, suradnica istog instituta. Za sad je riječ o e-publikaciji koja je u slobodnom pristupu na mrežnim stranicama instituta, a zahvaljujući potpori društva skladatelja trebala bi biti i objavljena do kraja godine. Nastanku zbirke kumovala su tri momenta. Prvo, to je otkriće ratne bilježnice sa pjesmama Pava Šarca iz sela Torjanci unutar legata Stjepana Stepanova, koja se čuva u našem institutu. Potom, tu su interdisciplinarni poticaj za nova istraživanja Prvog svjetskog rata, posebice iz perspektive kulturne i rodne povijesti, a posebno u segmentu dodira visoke i pučke tradicijske i masovne kulture koja se rađa u ovo doba. I na trećem mjestu, to je želja kolegice Miholić i moja da oblikujemo jednu digitalnu zbirku koja će objediniti i rukopisne, i tonske, i fotografske zapise, a tragom srodnih arhiva i zbirki koje već postoje i u Hrvatskoj i u Europi, recimo na portalu Europeane. Kojim smo se izvorima koristile? Na prvom mjestu tu su rukopisne i melografske zbirke iz instituta, potom tu je građa iz fonogram arhiva u Beču, jedinstvene institucije koja čuva izvorne prve tonske zapise iz Prvog svjetskog rata. Naime, snimatelj i inovator Leo Hajek je 1916. u Karlovcu zabilježio nekoliko pjesama koje su izvodili pripadnici 26. domobranske pješačke pukovnije. I danas su to izrazito vrijedni materijali. Potom tu su objavljene, ali teže dostupne zbirke sakupljača koji su na neki način povezani s institutom, poput Vinka Žganca, Zvonimira Lovrenčevića, Luke Lukića ili Slavka Jankovića. Zatim, tu su i dvije pjesme pučkih pjesnika. Jedan od njih je Grgo Turkalj, Osebujni guslar i pučki pjesnik kojeg je otkrio Filip Hameršak, a čije su dvije knjige objavljene u Americi u međuratnom razdoblju. I tu je već spomenuti Pave Šarec. Odabir primjera potvrđuje višeslojnost glazbe u Prvom svjetskom ratu. Jedan sloj su pjesme koje hrabre na boj, potiču na odanost caru i domovini, junaštvo i veličaju postignuća, te su okupljene u poglavlju između tradicije i ratne propagande. Nerijetko su to skladane pjesme koje su vojnici, vjerojatno odabrani oni koji su vični pjevanju, izvodili u slogu muškog zbora. To su pjesme koje su se pjevale jasno i glasno, ali se nisu zadržale u sjećanjima ljudi. Iznimka je tema Maširala, maširala, koja je odlično pokazuje moć naroda koji preuzme, preoblikuje i prilagodi, pa u zbirci ima nekoliko vrlo raznorodnih primjera koje tema maširanja spaja. Pjesme koje govore o realnom stanju na ratištu uglavnom su u formi pripovjednih pjesama kod kojih je tekst u prvom planu, dok je glazba malo po strani. Još jedan sloj glazbenog izražaja u Prvom svjetskom ratu čine pjesme šaljivog i pomalo lascivnog karaktera, ljubav, seksualnost i rat, koje su vojnici zasigurno rado izvodili, a njihove su varijante zadržane u sjećanjima, a vjerojatno zbog mogućnosti široke i brojne primjene u opuštenim trenucima zabave, jer se radi o inačicama dobro poznatih napjeva. Treći sloj pjesama su pjesme koje služe za utjehu. One su vrlo individualne, u kojima su se izricali doživljaji, iskustva i emocije pojedinaca, u kojima se moglo izraziti i ranjivost i strah. Varijante su tu uglavnom poznatih melodija, specifičnih za pojedine regije, odnosno lokalitete vojnika, koje su dobile nekad potpuno prerađene ili potpuno nove tekstove. To su pjesme nastale u ratnoj svakodnevnici, i tu i tamo, doma i na bojištu, neposredno prije odlaska
i one koje su skladane tijekom rata. Zgodan je primjer pjesma Lepoti je soldata videti, koju je Franjo Židovec zapisao 1929. godine u Đurđevcu. Lepo ti je soldata videti, ali je teško zapovećiniti, a ja huja ružica, ali je teško zapovećiniti. Tice lete momkima šeraju, cure plaću, a momke oblače, a ja huja ružica, cure plaću, a momke oblače. Problemi s kojima smo se susrele u pripremi zbirke bili su višestruki. Prvo, nije bilo lako prepoznati koje pjesme doista tematiziraju iskustvo velikog rata, a ne nekog od brojnih ranih ratova i sukoba u kojima su vojnici iz ovih krajeva sudjelovali. Potom, zabrinjavajuća je bila spoznaja da ne postoji već priređena ili objavljena zbirka tradicijskih pjesama iz Prvog svjetskog rata, doćim su one koje kupljaju partizanski folklor bile brojne, folkloristički dobro komentirane. Čak i Vinko Žganec, koji je unutar svojih zbirki redovito izdvajao pjesme nastale u Prvom svjetskom ratu, izjavio je da iste imaju kulturno-povijesnu vrijednost, ali osrednju poetsku, i da zato ne zaslužuju objavljivanje, što se nije pokazalo točnim. Zatim, sve hrvatske regije nisu ravnomjerno zastupljene u ovoj zbirci, najviše primjera iz kontinentalnog i sjevernog dijela Hrvatske te Slavonije. Usporedbom primjera, čini se da melodijski obrasci zbog svoje elastičnosti i mogućnosti variranja često spajaju razdoblja, dok tekstovi određuju pripadnost pjesmama određenom povijesnom razdoblju i događaju. U ovoj zbirci to vjerno prikazuju i fotografije iz obiteljskog albuma Svanibora Petana, te fotografije koje je snimila Celestin Prohaska iz Čazme. I mi smo zapravo neizmjerno zahvalne što smo bile u mogućnosti objaviti te fotografije. A nadamo se da će posebna zbirka istoimenog naslova u repozitoriju Instituta za etnologiju i folkloristiku, u kojoj će biti pohranjeni originali primjera predstavljenih u ovoj zbirci, kao i svi koje još dodamo, omogućiti dodatni uvid u ovo glazbeno, vrlo zanimljivo, ali još uvijek malo poznato razdoblje. Tiskano izdanje zbirke biti će također uskoro dostupno.